Pozdrav prijatelji! Da vam nešto iskreno kažem, nisam ja vjerovao da obični kiseovi kupus može išta promijeniti u tijelu. Mislio sam da je to obična zimnica, ista stvar kao i svježi kupus. A onda sam ga počeo jesti svaki dan, onako kašku dvije uz ručak i desile se mnoge stvari. Od probave energije, imuniteta, pa sve to stvari za koje nisam znao da kupus ima veze s tim. Najbolje od svega, svježi kupus nikad nije dao ovakav efekat. Zato danas otkrivam 5 problema koje sam riješio kada sam uveo kiseovi kupus u ishranu. Nije reklama niti mit, moje iskustvo i ono što nauka kaže. Ako jedeš kiseovi kupus i ga tek planiraš, ostani s nama do kraja. Prvi problem, probava i nadutost. Prvi problem koji sam riješio je haos u probavi. Znaš ono kad te nadme, ostiš težinu posle jela i kad creva rade kako hoće, a ne kako treba. Meni je tako bilo stvarno i stalno, ali kada sam ubacio kiseovi kupus, stvari se potpuno smirile. Kiseovi kupus nije samo hrana, to su žive bakterije, probiotici koji ti bukvalno smire želudac crijeva. Drugi problem, slab imunitet i česte prehlade. Drugi problem je bio loš imunitet, čim zahladi i prehlada, ali pravo čudo je što kiseovi kupus u zimskom periodu radi kao prirodna vakcina. Fermentacija stvara vitamine B, enzime i probiotike koji podižu obranu tijela. Nisam ja postao nikakav super heroj, ali sam primijetio da su prehlade rjeđe i brže prođu. Tako imam i više snage. Svježi kupus je zdrav, ali nema tu živu aktivnost koja jača imunitet iznutra. Treći problem, oporavak crijeva poslije antibiotika. Treći problem, možda najbitniji, oporavak crijeva. Kogod je ikada pio antibiotike zna da oni bio sve loše i dobro i dobre i loše bakterije. Ja sam poslije antibiotika osjećao iscrpljeno, stomak mi je bio prazan, kao da mi nešto fali. Međutim, kada sam uveo kiseovi kupus, stvari se vratio normalu mnogo brže nego prije. To je bukvalno prirodni probiotik nadoknadi sve ono što antibiotik počisti. Svjež kupus nema ništa od toga, on hrani, ali ne obnavlja floru. Četvrti problem, umor i nizak nivo minerala. Četvrti problem bio je stalni umor, nema volje, nema snage, sve teško. Kiseovi kupus mi je tu baš pomogao jer fermentacija oslobađa minerale kao što su željezo, magnezij, tijelo ih lakše upija. Kada sam ga počeo jesti svaki dan, energija mi se bukvalno izravnava. Nisam više imao onaj pad poslije podne, nisam bio beživotan. Svježi kupus ima minerale, ali nisu toliko dostupni kao kod kiseovog kupusa kad prođe fermentaciju. Peti problem, težina u crijevima i toksini. Peti problem je osjećaj težine u crijevima, kao da je nešto u stomaku zadržava se duže nego što treba. Kiseovi kupus tu zbog svojih bakterija proizvodi kiseline koje neutralizuju štetne materije i ubrzavaju rad crijeva. To ti je kao da lagano čistiš sistem, ali bez naprezne hemije. Uz kiseovi kupus osjećaš se lakše, a u stomaku i u glavi. Prijatelji moji, nisam ja ovdje da prodajem bajke, ali kad nešto proradi, proradi. Kiseovi kupus mi je riješio ovih 5 stvari, ne morate ga jesti puno, kaška dvije uz ručak, probajte, nećete pokazati. Fermentacija je čudo prirode, pretvara običnu lovicu u živu hranu koja radi za tebe. Dragi prijatelji, ako vam se ovaj video svidio, bacite neki like, podijelite video s vašim prijateljima. Hvala što ste pratili i vidimo se u sljedećem videu.